Nevažeći listić je svaki onaj listić iz kojeg ne može se jednoznačno utvrditi na koji je način birač glasovao. Nevažeći listić obično nastaje nenamjerno, ali pogotovo u zadnje vrijeme imamo i nešto povećan broj nevažećih listića koje su birači namjerno napravili nevažećim zbog iskazivanja svog protesta, revolta ili nezadovoljstva sa cjelokupnim političkim sustavom u cjelini. Inače, nevažeći listići na nikakav način ne mogu utjecati na izborni rezultat. Oni se naprosto izuzimaju na samom početku, birački odbor utvrdi njihov broj i oni ne ulaze u obračun, ni na koji način ne ulaze u obračun rezultata izbora. Pa kad je riječ o tom učinku, dakle o ovoj, kako mi kažemo, instrumentalnoj dimenziji izbora, onda je to sasvim isto. Dakle, birač koji namjerno ili nenamjerno svoj listić učini nevažećim, on naprosto jednako je učinio kao i onaj birač koji nije izašao na izbore. Dakle, učinak na izborni rezultat i u jednom i drugom slučaju je nula. Nevažeći listići se ne pripisuju nikome, oni se na samom početku procedure brojanja glasova izdvajaju kao posebna skupina i više ne ulaze u nikakve niti brojanje glasova, a niti pretvaranje glasova u mandate. Propali glasovi je jedan uvriježeni naziv za sve one glasove koji se daju listama koje u izbornoj jedinici ne dosegnu propisani zakonski izborni prag koji je u Hrvatskoj 5%. Oni se nazivaju propalim glasovima zato što stranke i ostale liste koje dobiju ispod 5% ne sudjeluju u raspodjeli mandata. Birač koji da svoj glas stranci ili listi općenito koja nije u izbornoj jedinici dosegla prag od 5% valjanih glasova, njegov glas propada, on neće biti u toj izbornoj jedinici predstavljen, ta stranka ne ulazi u obračun i pretvaranje glasova u mandate, međutim njegov glas ne pomaže nikome drugome, niti jednoj drugoj političkoj stranci. Birač koji glasuje na taj način, da mu je glas propao, čini zapravo istu stvar kao da nije izašao na izbore. Dakle, učinak njegovog propalog glasa ne postoji. Ti glasovi se, dakle glasovi koji dani strankama i listama do 5%, se uopće ne uzimaju u preračun glasova u mandate. Prag, inače zakonski izborni prag ili prohibitivna klauzula, u svakom slučaju smanjuju šanse manjim strankama, odnosno priječe da iznimno male stranke budu predstavljene u parlamentu. Međutim, to je upravo iz tog razloga i napravljeno. Zašto? Zato što, pogotovo kad je riječ o ovom tipu sustava, kao razmjernog sustava kakav Hrvatska ima, vodi se računa naravno i o reprezentativnosti i o predstavništvu, ali se s druge strane mora voditi računa i o tome da parlament ne bude rascjepkan, odnosno fragmentiran u veliki broj izrazito malih ili sitnih stranaka, što onda onemogućuje efikasno vladanje. Svaki izborni sustav ovog tipa kao što ga ima Hrvatska ima nekakvu prohibitivnu klauzulu, odnosno nekakav zakonski izborni prag. Nekad je to
5%, nekad je to 4%, nekad je viši i niži, zavisno, nekad se radi na razini izborne jedinice, nekad se radi na razini cijele države, ali u svakom slučaju funkcija mu je da predstavništvo u parlamentu ipak bude osigurano kroz neki ograničeni broj, da tako kažem, većih političkih strana. Pa to ovisi od toga što birač na izborima želi postići. Ako je prvi cilj birača da utječe na bilo koji način na izborni rezultat i da njegov glas doprinese rasporedu u Saboru, onda nema smisla davati glas stranci za koju misliš ili si potpuno siguran da ne može doći do praga od 5%. Međutim, ako, što je isto tako legitimno, jer izbori imaju svoju ekspresivnu funkciju, ako je biraču važno podržati stranku, sudjelovati u životu zajednice na način da iskaže svoj stav i svoju podršku za stranku za koju smatra da možda najbolje predstavlja njegove vrijednosti, njegove interese, onda će tom biraču biti jako važno da svoj stav iskaže, pa barem se njegov glas ne računao zato što je dao glas stranci koja nije uspjela doći do 5%. Dakle, i ta se, kako da kažem, funkcija izbora mora uzeti u obzir i ona je isto tako važna. U svakom slučaju, bio birač usmjeren na instrumentalnost ili bio usmjeren na ovo izražavanje svoga stava, ni u jednom ni u drugom slučaju on tim svojim glasom neće doprinijeti, ako mu propadne, neće doprinijeti nikakvoj drugoj političkoj stranci. To treba biti važno, ali na kraju sve to ovisi o očekivanju birača. Nekad se birači prevare, misle za neke stranke da neće moći ući u parlament, ali se na kraju pokaže da su one ipak ušle. Dakle, sve se radi na temelju nekakvih očekivanja, unaprijed očekivanja birača. Dobro, demokracija kao načelo donošenja kolektivno obvezujućih odluka podrazumijeva moto svi oni na koje se neka odluka odnosi trebaju sudjelovati u donošenju te odluke. U suvremenim društvima to se manifestira upravo na izborima. Građani ne donose odluke direktno, nego izborom svojih predstavnika. Zbog toga su nam izbori tako važni. Oni su središnji događaj predstavničke demokracije. I zbog toga je važno da odaziv građana na izbore bude što veći. Što je veći odaziv građana na izbore, to je vlast koja proizlazi iz tih izbora legitimnija, to je narod više sudjelovao u njenom odabiru ili u slučaju referenduma, što je veći odaziv na referendume, građani su direktno približili se tom idealu demokracije. Nikad nećemo ostvariti savršeni demokratski ideal o tome da svi sudjeluju, ali trebamo težiti bilo na referendumima, bilo na izborima, da što više građana sudjeluju u donošenju političkih odluka i tim više će i vlast proizašla iz tih odluka biti legitimnija. Pa vratimo se na ovaj moto demokracije, dakle svi oni na koje se neka odluka odnosi trebaju sudjelovati u donošenju te odluke. U državama koje su sudjelovanje na izborima proglasile obveznim, kažu moraju sudjelovati na izborima, to je njihova zakonska obveza. Ako to ne naprave, moguće ih prekršajno goniti. Međutim, u Hrvatskoj smo se odlučili za drugu mogućnost, dakle u Hrvatskoj formalno, zakonski gledano, glasanje na izborima nije obveza, nego pravo. Ono je pravo građana. U smislu obveze možemo govoriti kao nekom tipu moralne obaveze da ako živimo u demokraciji,
onda bi iz perspektive demokratske političke kulture bilo dobro da građani sudjeluju, jer će, kao što smo rekli, time odluka biti legitimnija i njihovi interesi će biti zastupljeni. Dakle, zakonski gledano, glasanje u Hrvatskoj je pravo građana, ali u moralnom smislu ono se može promatrati kao jedna obveza, jer na taj način doprinosimo opstanku demokracije u našoj zajednici.